Glazbeno-scenski performans Mali čovjek želi preko crte izvedbene skupine Montaž Stroj i autora Boruta Šeparovića premijerno je izveden u pogonu Jedinstvo. Ova društvena kritika u obliku performansa ima snažnu poruku, poziva na opću ljudsku humanost i ima izrazite antirasističke, antihomofobne i pacifističke poruke. Pa najbitnije od svega da ovu crtu koja nam je konstantno postavljena u svim mogućim aspektima u životu možemo prijeći samo zajedno, a ne pojedinačno kako smo sada u principu orijentirani sami na sebe, da ne gledamo oko sebe, nego samo ispred sebe i sebe. Mali čovjek želi preko crte je stih iz istoimene pjesme grupe Charlo Acrobata koja je izdana na albumu Paket Aranžman 1981. godine. Velik doprinos projektu dala je mlada glazbenica Sara Renar koja pjeva većinu pjesama. Ja inače se bavim malo drugačijom vrstom muzike, tako da je ova elektronika meni je bila izazov. Nekako mi je svjetonazorski potpuno odgovara i radila sam sa Montaž Strojem i ranije, tako da mi je ovo jedno fenomenalno iskustvo. Osim toga mi je objedinjuje scenski pokret, ne samo pjevanje. Projekt se pripremao oko 2 mjeseca, 30 izvođača predstavilo je takozvane male ljude, tihu većinu koji su otpjevali, kako kažu, borbene pjesme za 21. stoljeće.